Ekološka hulja. Nostalgija. Za taj pojam prvo vežemo sve dobre stvari koje su nam se desile u mlađim danima, kakve smo sve doživljaje imali, kakve smo igre igrali. A što je s ovom igrom? Pojma nemam. Predstavljam vam igru za koju nisam nikad čuo sve do prije par dana. Igra za koju nisam našao nikakve članke u starim časopisima, pa čak niti na internetu. To je zapravo igra koju sam čisto slučajno našao dok sam surfao internet arhivom. Prvo sam vidio ime pa pomislio, možda je to neki nespretan prijevod, a kad vidim da je na hrvatskom jeziku i da je domaće proizvodnje, to je bilo dovoljno da je odmah skinem. Dok sam to čekao, pogledao sam malo jel ima kakvih informacija o njoj. Nisam našao ništa osim malog infoa o developerima koji su bili iz Pule, a zatvorili su studio 99. godine. Nešto slično će biti i sa studijom Fragile Beats i njihovom igrom Poslanik. Pošto nisam našao ništa o toj igri, onda ću pretpostaviti da je igra bila namijenjena za hrvatsko tržište i zato je ova recenzija na hrvatskom jeziku. Zaigramo tu nostalgiju. Počnimo sa igrom. Odmah na početku možete vidjeti kako će ona izgledati, kako to bude bilo sučelje. Njeno pokretanje počinje sa filmom u kojem ekološka hulja i njegovi suradnici planiraju masovno onečišćenje Istre. Prvo su samo bacali smeće i prevrtali kontejnere, a sad bi termoelektranom zagadili zrak. Neograničene količine ugljena bi prevozili na 2 lokacije, a vaš zadatak je da ga u tome spriječite. Uz to ekološka... ovo njegovo ime je možda malo naporno za čitati, pa ću ga zvati Franci. Gdje sam stao? A da, uz to je Franci dao konstruirati leteće vozilo da može nadgledati operaciju zagađenja. Tko će ga u tome spriječiti? Vlada? Policija? Pa naravno, klinci iz vrtića. Krenut ćemo, Francija! Turistička zajednica im je dala sredstva za borbu protiv Francija, makar se ona čini nekako skromno. O gle, stara novčanica od 5 kuna. Igra počinje sa prikazom Istarskog poluotoka i njegovih značajnih dijelova. Od toga nema ništa osim kratkog opisa, pa kliknite na dimnjak termoelektrane. Sad si ga ubo. Da vidimo da li je Franci baš tako jak kao što to sam tvrdi. Franci će preko helidroma i pristaništa dopremati ugljen, a to je zapravo 2 udaljene lokacije. Već na početku imamo 2 velika nedostatka. Prvo, ne znate šta vam je činiti jer kontrola praktički nema, osim klikova mišem. I drugo, izgubljeni ste, nema nikakve mape. Nakon što shvatite da trebate kliknuti na posebnu poziciju na ekranu da bi se uopće pomakli sa starta, počne teći animacija oko utovara ugljena. Pomislite da je to zbog toga jer ste došli do neke lokacije pa ste uključili trigger i samo nastavite dalje istraživati, ali nažalost već nakon 2 minute, to sam mjerio 2 minute, ide opet animacija daljnjeg utovara ugljena, a da se vi ne morate niti pomaknuti sa mjesta. I onda shvatite tu i treći nedostatak. Imate vremensko ograničenje da riješite zadatke, inače će biti kraj igre. Pri prvom prohodu samo sam učio mapu na pamet i njezine lokacije, dok je Franči neometano prevezao ugljene. Način navigacije je node-based, od ekrana do ekrana preko specifičnih lokacija za klik mišem. Nešto slično kako sam imao prilike vidjeti u starim Myst igrama. Taj način nisam nikad zavolio i skoro da sam odustao od igre.
Ali hej, ovo je hrvatski proizvod pa mu barem budem dao malo prilike. No dobro, napokon da sam shvatio gdje se šta nalazi, pa ajmo igrat iz početka. Stisnem escape da bi napravio restart igre, ali ona pokrene kredice i ugasi se. Ponovo upalim igru, kreće od animacija od 6 minuta. Stisnem escape da bi je probao preskočiti animaciju, ali kad ono opet kredici kraj igre. To je četvrti nedostatak. Animacije se ne mogu preskočiti, pa se spremite na dodatnih potrošenih 6 minuta. Ajde, barem ima humora u njima, pa su nekako podnošljive. Opet sam u igri, znam gdje je helidrom i gdje je pristanište, čak sam našao i zaključenu brvnaru. Poklikao sam na sve stvari na ekranu, načuo se opisa elemenata na ekranu, naputovao se od pristaništa do helidroma i skladišta za kamione. Skoro sam opet odustao od igre kad sam čisto slučajno našao da mogu ući u jedno skladište. Jednostavno, ma kakvi. Treba doći do jedne lokacije prije helidroma, zarotirati se u desnu stranu i onda kliknut u donji desni kut ekrana da se uopće može ući u skladište. Mrzim node-based igre. Unutra sam našao boce sa kisikom i acetilenom, ali kako s njima nešto napraviti? Našao sam da mogu napraviti uređaj za zavarivanje kad ono isteklo vrijeme igre. Opet iz početka. Ajde, barem ovaj put znam šta treba napraviti. Napravio uređaj za zavarivanje, našao ploču za kontrolu napona, isključio svjetlo na helidromu i evo nešto novoga. Zračna bitka. Samo to je običan quick time event. Ako se ne naciljaju helikopteri na vrijeme na ekranu, bivamo uništeni i imamo još 3 pokušaja. Hajde da više završimo s ovom igrom. Spriječili smo utovare ugljena i spriječili smo ekološku Francija da pobjegne. Sad napokon možemo odahnuti i gledati završnu animaciju. Sve u svemu, kad se naučite što vam je činiti i kako doći do određenih lokacija, igra je prilično kratka, ali prije toga pripremite se na dosta pokušaja i pogrešaka koje će vam rezultirati ponovnim pokretanjem igre iz početka ili odustajanjem od igranja. Ovo je moj zaključak ovoj igri. Ova igra je imala puno potencijala jer je imala ideju sprečavanja zagađenja okoliša i imala je solidne animacije. Ali realizacija o produkciji ove igre je toliko mlaka kao da joj je radio netko ko je prvi put u životu radio video igre. Nisam siguran jer je ova igra imala neku cijenu ili je turistička zajednica besplatno dijelila, ali znam da studio iza ove igre je zatvoren nakon 3 godine i to im je bila jedina igra. Link za skidanje ove igre možete naći dolje u opisu, možete je probati na nekoj virtualnoj mašini ili možda imate jedno staro računalo. A što će biti sa mnom? Ova igra mi neće ostati u dobrom sjećanju. Thank you for watching my video. If you like it, click on subscribe and click on bell icon to receive notification when I upload new videos. Also, check on Twitter and Facebook about news and updates. Thank you and see you again soon.